Dobar dan, poštovani gledatelji i gledateljice. Javljamo se iz Europskog parlamenta u Briselu. Zastupnik Davor Škrlec sa svojim gostima. S desne strane profesorica Anita Frajman-Ivković sa Ekonomskog fakulteta u Osijeku i njezini studenti koji su došli u posjet u Brisel zahvaljujući tome što su pobijedili na natječaju koji sam ja kao zastupnik Europskog parlamenta raspisao u suradnji sa profesoricom i Ekonomskim fakultetom, gdje se na jedan inovativan način smo se potrudili informirati i zainteresirati zapravo studente, ali posebno i građane, o tome kako zapravo funkcionira Europska unija. Pa evo, sa moje lijeve strane Danijela kao pobjednica, Ivona i Mislav, znači koji su pobijedili na natječaju. Bilo je, ja bih rekao, oštra konkurencija studenata na Ekonomskom fakultetu. Ono što su oni trebali napraviti kao zadatak je bilo da predlože pitanje koje bi trebalo postaviti Europskoj komisiji i na taj način zapravo upoznaju i studente i građane kako zapravo funkcionira Europska unija, odnosno koji su to problemi, odnosno koja pitanja Europska komisija može rješavati i pomoći građanima Hrvatske. Ja ću sad najprije zamoliti profesoricu Frajman da nam malo objasni zašto je baš Ekonomski fakultet u Osijeku ga krenuo sa tim projektom kada se događa Europski tjedan, koji su bili motivi, koja su iskustva iz ovog proteklog razdoblja i što je zapravo bilo ove godine na Europskom danu, gdje sam ja također bio gost na jednom lijepom događanju koji sam nazvao Talk Show točno u podne. Tako je neko bilo petkom u podne ovoga, tako da je malo drugačije, kao nije nedjeljom u dva ovoga, nego petkom u podne, da zapravo kroz jednu direktnu komunikaciju sa studentima malo razmijenimo iskustva kako zapravo funkcionira Europska institucija, odnosno Europski parlament. Pa evo, profesorice Frajman. Hvala vam na pozivu. Zapravo na kolegiju kojeg na našem fakultetu izvodimo na Ekonomskom fakultetu smo shvatili da studenti nekako premalo vjerojatno znaju o toj Europskoj uniji, generalno kao nekoj nadnacionalnoj organizaciji, i da nekako možda i nemaju baš toliko veliki interes oko svih tih spoznaja, što se može očitovati kroz malo iznos na izbore za parlament i slično. I sa nekakvom željom da to nekako promijenim, da budu stvari drugačije, a po nekoj onoj piramidi koju učimo i znamo mi si profesori da studenti najviše uče zapravo kad aktivno djeluju i kad nešto rade, a najmanje kad samo sjede i slušaju. Htjela sam napraviti takav neki projekt u kojem će oni sami morati neki doprinos napraviti. I tako je došla ideja da se napravi projekt doprinos oblikovanju javnog mijenja, znači moj doprinos zajednici, gdje su se oni u timovima podijelili i išli zapravo raznim ciljnim skupinama govoriti o Europskoj uniji. To su bili djeca u vrtiću, ti najmanji, najslađi zapravo naši stanovnici, do umirovljenika, znači zaista sve dobne skupine, i oni su zapravo svoju priču Europi njima prilagodili. Interesantno je kako su recimo djeca bili ti koji su zaista najaktivniji kao i umirovljenici, oni imaju svi svoj stav i mišljenje, a nekako nas je srednja generacija koja su možda već studenti polako počinje gubiti. I oni su bili jako zainteresirani za te projekte, jako lijepo je to se na kraju završilo. Informirali smo preko 4000 građana, bili smo preko 16 gradova, to smo sve dokumentirali i snimili jedan video. I oni su sami zapravo rekli profesorice, pa moćemo još nešto napraviti, mogli bismo nekako nastaviti aktivnosti, volontirati i tako dalje. I u tom se javila ideja obilježavanja zapravo i na našem fakultetu Dana Europe, po prvi put ovako malo većom manifestacijom. Trebalo je to biti samo jedan dan, ali nekako jedno vuče drugo, dobra energija, pozitivne vibre i nekako se cijela priča zarolala. Tako da smo poslali evo e-mail zastupnicima da sudjeluju zapravo na tom tjednu. Vi ste među prvima i odgovorili, zaista pokazali na dobru volju i spremnost na suradnju. I kasnije, ovo sve drugo je povijest, ne znam kako bih rekla, to je bilo zaista tri dobra dana gdje je bilo puno posjetitelja, preko 1000 ljudi skupa smo obuhvatili, puno studenata koji su saznali kako mogu volontirati i kod nas lokalno i u Europskoj uniji, gdje doći na stažiranje, sve oko Erasmusa. Dakle, jednostavno taj neki input smo im dali, onaj početnik koji im inače nedostaje. Jer imaju neku informaciju, malo je možda zvoni u glavi, a ne toliko u toj mjeri. A ovo su zaista bile konkretne informacije. Vaša analiza je pokazala da zapravo građani nisu baš najbolje informirani o Europskoj uniji, a Hrvatska, evo, za nekoliko dana će proslaviti drugu godišnjicu punopravnog članstva u Europskoj uniji. Pa što je po vašem mišljenju uzrok tome i vi ste definitivno sad pokazali da se na jedan alternativan način može zapravo doprijeti do
pogotovo mlade populacije koja se treba upoznati sa potencijalima kojim se pružaju, ali kako zapravo i drugim građanima koji možda nisu toliko orijentirani recimo na korištenje interneta ili nekih drugih ovoga medija, kako njima zapravo približiti to da koje su zapravo njihova prava kao građana Europske unije, jer barem ja osobno kao zastupnik Europskog parlamenta često imam dojam u razgovoru sa građanima da zapravo nedostaje ta informacija da sam ja danas građan Europske unije i da sa time što sam građan Europske unije imam određena prava. Mislim da je zapravo manjak svijesti o tome koliko je Europska unija nama sad blizu, koliko je to naša država. Zaista građani kolektivno nisu svjesni da je to. Sad smo tu i sad nekako nema vani, moramo te mogućnosti sve iskoristiti. Tako da to je nekako daleko. Mislim, evo sad su studenti došli u Brisel, iako su jako bili uključeni već mjesecima u cijelu priču, tek sad su kroz ova dva dana tu sama shvatili neke stvari, ono vidjeli, trenutak da još dubinski to shvate. Tako da Brisel je daleko, Europa je daleko, odlučivanje je građanima daleko. Kako to promijeniti, ne znam. Mislim da ima danas kriza informacija u kontekstu viška informacija koje se nude. Sve je dostupno i sve piše. I onaj ko hoće, ko ima inicijalni interes, taj će doći do informacije. Dva klika treba. Ali činjenica je da su neke druge vijesti, ipak daje im se veća prednost u medijima. Tako da možda malo i medijski bi trebalo preokrenuti priču, popularizirati neke stvari. Ako treba malo isforsirano, pod navodnike, ići približavati stvari koje se događaju. Jednostavno, ljudima bi automatski to nekako došlo u svijest, da onda moraju to pratiti. Da im se malo više servira, ajmo reći, takvih informacija, naspram možda neki drugi koje su više bombastične, ali zapravo nemaju toliku težinu za njihov život sutra. Da, zapravo u EU se svakodnevno događa jako puno stvari koje direktno ili indirektno utječu i na život građana u Hrvatskoj, a mi zapravo u medijima smo nekako zakinuti za tim informacijama. Znači, one se objavljuju negdje na marginama vrlo kratko, tako da dobio se dojam da smo onda poslije jako iznenađeni kada zapravo nešto postane vrlo aktualno, pa kako to da mi nismo o tome ništa znali, nismo o tome ništa pričali. Jedno od osnovnih prava građana je da mogu zapravo sudjelovati u tim javnim konzultacijama koje gotovo na tjednoj razini Europska komisija objavljuje, da ne samo građani, će svi oni koji su zainteresirani daju svoje mišljenje i ta mišljenja se naravno uvažavaju. Ali evo, ja ću se sada malo na naše mlade kolegice i kolege sa Ekonomskog fakulteta da nam kažu, dakle, tema natječaja je bilo zapravo postaviti pitanje Europskoj komisiji, jer naravno Europska komisija neke funkcije, odnosno mi kao europski zastupnici, znači možemo postaviti pitanje za one predmete koje su u nadležnosti Europske komisije koje one rješava. Dakle, vaš zadatak je bio prvo da nekako odredite, znači, temu koja bi bila interesantna, vjerojatno i naravno interesantna građanima Hrvatske, da se ustanovi da vjerojatno tako pitanje nije postavljeno i da je naravno pitanje u tom u nadležnosti Europske komisije, da ne dobijemo odgovor natrag, evo, mi nismo nadležni za to, nego se obrate Vlade Republike Hrvatske. Pa krenimo najprije, evo, sa Danijelom, da nam Danijela kaže, znači, što je zapravo bila njezino pobjedničko pitanje i ukratko da opiše zapravo kako je ga došlo do toga, što to pitanje pokriva i zapravo njezino iskustvo jučer tijekom dana kada se radilo zapravo na pripremi kako to pitanje postaviti Europskoj komisiji. Pa evo, zahvaljujem se ovdje na pozivu. Moje pitanje je bilo usmjereno ka problemu integracije migranata, odnosno potaknuta strašnim stradanjima koje su se dogodile u Italiji prošlih mjeseci. Željela sam saznati kako bi se Republika Hrvatska nosila da je ona u takvoj situaciji sa tolikim brojem pridošlica koji su došli na njezino tlo. I to me zanimalo, te sam istražila kakva je migracijska politika Republike Hrvatske, gdje sam našla da je donesen dokument migracijske politike Republike Hrvatske 2013-2015. godine, koji sam istražila, tu uvidjela zapravo da je najveći problem upravo ta integracija imigranata Republike Hrvatske. Jedan od ključnih problema koje sam navela, koje je bilo zapravo moje pitanje, je problem učenja hrvatskog jezika, koji je jedan od uvjeta stjecanja državljanstva Republike Hrvatske. Uvidjela sam da zapravo je to sve na razini volontiranja, gdje najviše možda Crveni križ ima nekakvu ulogu gdje pomaže imigrantima u nekakvim edukacijama. Te moje pitanje je bilo, može li Europska komisija nekako natjerati državu članicu da napravi nekakve edukacije kako bi se imigranti što prije integrirali na teritorij Republike Hrvatske. Također, Europska unija, Europska komisija je prošli mjesec donijela agendu, odnosno europskim
Europsku monetarnu politiku, gdje je svakoj državi članici odredila određenu kvotu za prihvat imigranata, te nakon toga proučavanja zapravo postavlja se pitanje da li će imigranti imati isti tretman u svakoj državi članici, što opet oni će doći, ali što opet s njima napraviti, što im pružiti, kako ih integrirati, kako ih jednostavno pridobiti da ostanu tu i pružiti nekakav bolji život, jer očito je glavni uzroci migracije su nezaposlenost, diskriminacija, siromaštvo, ratovi. Eto, to je bilo zapravo nekako moje pitanje. Evo, nastavim malo diskusiju, pošto je to sada i vrlo aktualna tema u EU i čak se počelo u Hrvatskoj o tome po medijima pisati, pogotovo nakon što je premijer Mađarske Orban objavio da će se graditi zid prema Srbiji kako bi spriječio ilegalne prelaske. Sad, naravno, kad se gradi zid, nadamo se da neće, jer bi to bio novi Berlinski zid ili zidovi, znači, koje smo zapravo rušili prije 20 i nešto godina u Europi, zapravo da imamo slobodne granice. Kako bi zapravo, dakle, tok izbjeglica se može onda tada skrenuti prema Hrvatskoj, znači nastavni pritisak na hrvatske granice. Kako bi zapravo Hrvatska trebala sebe organizirati da prihvatite imigrante, odnosno da zapravo im na neki način i unaprijed ponudi. Evo, mi zapravo imamo nekakve potencijale gdje bismo mogli određene zanimanje prihvatiti jer su nam deficitna, interesantna. U Hrvatskoj nema interesa ta zanimanja, da li bi tako nešto recimo bilo rješenje za te ljude? Pa ja mislim da bi svakako, jer smatram da svaka osoba koja dođe ima nekakvu određenu svoju kvalitetu i mislim da bi trebali usmjeriti ka njezinoj kvalifikaciji zapravo da ta osoba ovdje ima bolji život i obavlja taj posao za koje je kvalificirana. Ako je trgovac, nek radi u trgovini, ako je nešto drugo, nek radi nešto drugo. Mislim da bi to bilo zapravo rješenje da im pružimo, da oni znaju da kad dođu ovdje da će nešto ipak raditi, da će biti ovdje ipak nešto, imati bolji život. Hvala Danijela, evo Hvala. Vidimo da vrlo uključeno u aktualne ovoga teme. Sad ćemo se malo vratiti Mislavu. Mislav je također imao jedno vrlo interesantno, odnosno govoreće pitanje za Hrvatsku. Nešto što bi zapravo Hrvatsku trebalo ipak svrstati u zemlje, odnosno članice EU koje su na određenoj demokratskoj razini sa mogućnosti da građani aktivno sudjeluju u donošenju odluka. Pa evo Mislave, tvoje pitanje je bilo na koju temu? Pa moje pitanje je bilo na temu općenito referendumu u Hrvatskoj. U protekle dvije godine u Hrvatskoj su se počele događati građanske inicijative sa inicijativom referenduma i to pitanje je postalo aktualno u hrvatskoj javnosti, pa se tako i na taj način počelo promišljati da li je zakon o referendumu dobar, gdje su svi se složili da zakon treba mijenjati, da zakon nije dobar. Međutim, Vlada Republike Hrvatske je napravila izmjene, prijedlog izmjena tog nacrta izmjena zakona o referendumu, gdje ja vidim spornu točku članak 13 u kojem se prostor za prikupljanje potpisa ograničava na urede državne uprave. Urede državne uprave rade ograničeno, samo radnim danom, u određenom vremenskom periodu od 7 do 15 i samim tim smatram da je Vlada Republike Hrvatske tu postavila neke kriterije koje bi uskratile slobodu izlaska i davanja potpore određenoj referendumskoj inicijativi svim građanima. Samim time smatram da je narušena demokracija u Hrvatskoj zato što svi građani nemaju jednaku mogućnost izjašnjavati se o pojedinim pitanjima koje njih muče. A referendum bi zapravo to i trebao biti, direktno izjašnjavanje građana o određenim državnim pitanjima koje su naravno u skladu sa Ustavom. Tim potezom smatram da je narušena demokracija u Hrvatskoj i u tom smjeru je išlo moje pitanje Europskoj komisiji. Također, svugdje po Europi se mogu vidjeti primjeri dobre prakse gdje su kriteriji za raspisivanje referenduma puno blaži nego u Hrvatskoj. Samo radi usporedbe, u Hrvatskoj je potrebno skupiti 10% potpisa od ukupnog broja registriranih birača koji imaju pravo glasa, znači punoljetni, stariji od 18, i to u roku od samo 15 dana.
svugdje po Europi se može vidjeti da je potrebno 1,5, 2% otprilike registriranih birača i da je puno veći vremenski period i to čak zna biti po godinu dana, ali pretežno je po 120 dana, 3-4 mjeseca. Samim time smatram da je Vlada Republike Hrvatske stavila ograničavajuće kriterije koji guše tu slobodu davanja svoje potpore određenoj inicijativi i zato mislim u tom smjeru je išlo moje pitanje Europskoj komisiji da li su narušene demokratske vrijednosti u Republici Hrvatskoj. Da, ja bih se tu još evo nadovezao na tvoje razmišljanje da je isto tako praksa u drugim državama članicama da se referendumi raspisuju prije nego što izvršna vlast donese nekakvu odluku. Tako da prije nego krene u izvršavanje nečega, a mi imamo nekoliko gorućih pitanja trenutno u Hrvatskoj, nećemo sad ih spominjati jer bi ponovo mogli uzbuditi ove građane o određenim temama, ali kod nas je zapravo reakcija događa na to što je zapravo izvršna vlast već donijela nekakvu odluku da uopće nije pitala građane ili imala nekakvu ubrzanu proceduru. Sve je nekako prošlo netransparentno, skriveno, ispod stola, kao što se kaže, da što manje ovoga ljudi vidi, onda naravno da taj revolt postane sve veći. Dakle, praksa je vani zapravo, mi razmišljamo da bi trebali nešto napraviti i onda idemo pitati građane što oni misle o tome. I kada od njih dobijemo pozitivno svjetlo, onda možemo krenuti u izvršavanje ovoga toga. Dakle, vidimo da imamo mi još tu još nekih ovoga stvari koje bi trebali kao država rješavati. Upravo to, ja bih se nadovezao na vas. Smatram da bi vlada raspisivanju referenduma o pojedinom pitanju u kojem je javnost podijeljena, očito podijeljena, da bi raspisivanjem referenduma i eventualnom odlukom na tom referendumu, pa makar taj referendum prošao sa jednim glasom za više, da bi vlada dobila određenu legitimaciju da može sprovesti tu odluku. Mm-hmm. Zato mislim da je zapravo jako štetno za Hrvatsku što se ide u ove izmjene zakona o referendumu. Super, hvala Mislove. Ivona isto jedno, ja bih rekao, i na razini države, ali i regionalno osjetljivo zapravo pitanje ga odlučila postaviti komisiji, znači koje se tiče LGBT manjine, pa evo Ivona, dakle, što je bio tvoj motiv, što je sadržaj tvog pitanja? Hvala. Pa da, dosta sam strastvena inače u vezi tog pitanja, u vezi prava LGBT zajednice, tako da kada sam saznala za ovaj natječaj, odmah sam zapravo odlučila postaviti pitanje nešto u vezi toga. I tokom svog istraživanja došla sam do zapravo jednog istraživanja Agencije Europske unije za temeljna prava i u svome pitanju sam se bazirala na rezultatima tog istraživanja. Dakle, istraživanje se bavilo diskriminacijom LGBT osoba u cijeloj Europskoj uniji. Rezultati su, kao što možemo očekivati, dosta poražavajući i za samu Europsku uniju, ali i za Hrvatsku, ako gledamo posebno kao članicu. Dakle, u Hrvatskoj stanje ipak još malo teže nego u Europskoj uniji. I dakle, možda bih mogla izdvojiti neke zaključke tog istraživanja. Recimo, u zadnjih 12 mjeseci, dakle godinu dana, čak preko 60% osoba, dakle pripadnika LGBT zajednice, na neki način bilo napadnuto, zlostavljano, bilo psihički, fizički ili seksualno, što je svakako jako veliki broj, postotak. 84% napadača su bili muškarci. Ja sam se zapravo u svojom pitanju bazirala na to, jer istraživanja su pokazala da muškarci i niže obrazovane osobe, te starija populacija, su zapravo više osjetljivi na tu temu i više su skloni diskriminiranju. I zato sam postavila pitanje, smatra li Europska komisija da bi se upravo tu populaciju trebalo više obrazovati i senzibilizirati. Također, tokom svog istraživanja došla sam dakle do, kako bih rekla, do saznanja da u zakonodavstvu Europske unije se jamči nediskriminacija osoba prema seksualnoj orijentaciji u vezi zapošljavanja. I onda još jedno od mojeg pitanja je bilo, smatra li Europska komisija da bi možda trebalo proširiti to područje, pogotovo što smatram da je jako bitno, na zdravstvenu skrb, jer svaka osoba ima pravo na zdravstvenu skrb. Smatram da liječnici i medicinsko osoblje ne bi trebali odbiti zdravstvenu skrb zbog seksualne orijentacije. Izvrsno. Evo, vidimo da su ovi mladi ljudi postavili vrlo ozbiljna, vrlo, vrlo, ja bih rekao, i teška pitanja za komisiju, jer naravno da Europska komisija kao zaštitnik zapravo Lisabonskog ugovora ima određene funkcije, ali sigurno je funkcija, znači, zaštita ovoga prava građana i poticanje zapravo država članica da one unaprijede
svoj način upravljanja državama u interesu zapravo cijele Europske unije, jer cilj je da Europska unija u tom zajedništvu bude jaki jedan globalni subjekt koji će zapravo i na globalnoj razini, znači, promicati sve one vrijednosti za koje se zapravo Europska unija zalaže. Pa idemo sad još samo malo u budućnost kao završnu riječ profesorice Frajman. Koja su vaši planovi za budućnost? Znači, kako će to, kako je se već radi na planovima za Europski tjedan iduće godine? Vidimo da, evo, sad mladi ljudi su dali primjer ovoga kako se mogu postaviti pitanja. Moja završna riječ je vjerojatno biti građani, uključite se i postavljati vi pitanja. Evo, ja sam tu kao europski zastupnik koji može biti vaš glas u tome. Imate već, ja bih rekao, dovoljno kvalitetne mlade ljude koje vas mogu zapravo to uputiti. Nadam se da nećete onda imati veliko opterećenje ovoga što se tiče zahtjeva. Ja bih htio postaviti pitanje, ali evo, dakle, koji su sada vaši planovi ovih idućih godinu dana? Kako građane, pogotovo recimo u Osijeku, odnosno Slavoniji, više informirati o tome što je zapravo Europska unija, što im ona donosi osim mogućnosti da pobjegnu iz Hrvatske i da nađu negdje posao, nego kako da vrijednosti Europske unije prenesu u Hrvatsku, kako da to prenesu u Slavoniju, da ljudi postanu tamo zadovoljniji i sretniji. Da, sretniji. Pa nikako drugačije nego zaista informiranjem. Ta informacija mora doći do građana. Nekako vjerujem da ono kad stanete pred 300 ljudi, pa posijala sam barem sjeme i na nastavi tim cijelim tjednom. Puno njih se već sad javilo, studenta koji se zanima Erasmus, koji bi htjeli otišao na, ne znam, stažiranje, pa vidjeli ste i u razgovoru s njima isto. Znači, ipak smo neke stvari pokrenuli. Ja bi se usudila reći ili volim vjerovati da je lavina možda nekih dobrih zapravo promjena sada malo pokrenuta. Tako da bismo mi nastavili svakako nova generacija studenata plus ove prethodne koji su već radili na sljedećem, naravno, europskom tjednu. Čak imamo neku ideju, to ćemo još vidjeti koliko ćemo moći izrealizirati. Možda svaki mjesec imati neku određenu aktivnost, ne samo da to ostane taj peti mjesec kad je ono sulje zapravo obilježavanje, nego da ostane manifestacija plus cjelogodišnje aktivnosti koje bi onda pratili pa se sumirale, zapravo prezentirale na tom tjednu, plus još naravno neka dodatna događanja samih tih dana. Tako da ja evo vjerujem da smo posijali zaista sjeme brojnim studentima i da ćemo tek vidjeti učinke toga svega, pa i oni će sami ponijeti kući sad neka iskustva koje će prepričavati, širiti, i nema drugog načina nego zaista, mislim da masovnih učinaka nema ni masovnog pristupa, jednostavno treba stvarno ono maksimalno to nekako individualizirati što se više može i konkretnim ljudima reći iz svoga iskustva i tek onda dobijete na težini i na, mislim da pravu neku emociju to pokrene kad govorite iz svoje perspektive i da ljude potaknete. Super, nekako naslučujem da ćemo imati do idućeg europskog tjedna vruću zelenu liniju Brisel Osijek. tako da naša suradnja neće biti samo ono vidimo se jedan put godišnje europskom tjednu, nego da će biti to puno intenzivnije, što je naravno mene čini vrlo sretnim. Pa evo sad završna riječ naših nagrađenih studenata. Krenut ćemo od posljednjih koja je imala prilike govoriti, znači Ivone. Dakle, kakav je dojam boravka ovdje u Europskom parlamentu u Briselu? Neka poruka za svoje kolege, prijatelje, građane Osijeka, Slavonije? Dojam je stvarno izuzetno pozitivan, iako smo puno toga zapravo naučili u Europskoj uniji, kako ona funkcionira i sve to. Mislim da morate stvarno biti tu da biste osjetili tu energiju i te ljude i koliko stvarno svi žele promijeniti, svi žele dobro. A poruka mojim kolegama bi bila da Europska unija stvarno pruža izuzetno puno mogućnosti za nas mlade posebno i da se samo treba informirati. I što se tiče stažiranja, dakle, to posebno mislim da je svima zanimljivo. Tako da, eto, internet, to je najlakše, provjerene stranice Europske komisije, Europskog parlamenta, i naravno pozivam sve da iduće godine dođu na Europski EFOS 1 na našem fakultetu. Mislim da su tu najvjerodostojnije informacije. Super, hvala. Danijela? Pa evo isto, dojmovi su zaista vrlo pozitivni. Zaista treba doći ovdje da bi uvidjeli što je to Europska unija, što je Europski parlament, što nam Europska unija pruža. Također, kao moja kolegica, pozivam sve naše kolege da dođu, ne samo kolege, već i druge građane, da dođu na naš Europski EFOS 1. Također bih željela reći da uvijek se trudi, radi isplate, te da također nama Europska unija, nama mladima pruža izuzetne mogućnosti, da jednostavno trebamo malo proguglati, vidjeti ih, zgrabiti i iskoristiti svaku priliku koja nam se pruža.
Izuzetno, hvala Danilo. Mislove? Ja bih se tako rekao kao i kolegice, da su dojmovi izuzetno pozitivni i da samo pozitivu nosimo iz Brisela. Mislim da bi se ljudi trebali općenito više aktivirati, više zainteresirati, mladi ljudi u Hrvatskoj i svi ostali, za pitanja koja su vezana za Europski parlament, zato što se u Europskom parlamentu donose zakoni, preko 70% zakona koji vrijede zapravo, koji direktno utječu na život i kvalitetu života ljudi u Hrvatskoj, i mislim da do ljudi ne dolaze te informacije, serviraju im se neke druge informacije i potrebno je posvijestiti te građane. Svakako savjetujem svojim kolegama da se iduće godine, ukoliko bude ovakve slične prilike, da se prijave, da dođu ovdje, da vide to iz prve ruke, a i u krajnjoj liniji da oni kao građani imaju, tu sam ja našao svoju motivaciju, imaju mogućnost postaviti pitanje jednoj Europskoj komisiji. Izvrsno. Hvala, Mislave, pogotovo na ovome što si rekao koliko je zapravo važan Europski parlament, odnosno zastupnici ovdje, jer to se vjerojatno toliko u Hrvatskoj ta informacija ne širi. Hvala vam svima na sudjelovanju. Evo, ja ću samo na kraju reći kako zapravo također se uključuju i mladi ljudi u to da promoviraju održivi razvoj kao jedan od temelja zapravo razvoja Europske unije do 2020. godine. Gdje je prije dva tjedna i završio natječaj koji sam bio raspisao u svom uredu baš na temu promoviranja održivog razvoja, cirkularne ekonomije, dakle nekih tema koje ćemo se sigurno baviti do idućeg europskog tjedna, pošto će to biti vrlo aktualno ove jeseni u Europskom parlamentu, gdje je natječaj bio raspisan za učenike srednjih škola i studente fakulteta iz područja kreativnosti, dizajna, inovacija, koje je zapravo baš podižu svijest građana i mladih ljudi oko toga koliko je to zapravo važno. Tako da će i oni imati priliku, recimo na jesen, doći u Europski parlament, ovdje u Briselu, odnosno u Strasbourg, da se malo upoznaju sa funkcioniranjem institucija Europske unije. A ja se nadam da ovo nije zadnji dolazak vaš u Brisel, do idućih ovog europskih dana, da ćemo vjerojatno imati priliku još se s vama ovdje sresti, da malo još otkrivate tajne Europskog parlamenta, ne samo tu nego i Strasbourgu. Hvala vam lijepo, hvala lijepo profesorice na dolasku i želim vam puno uspjeha u radu.